Guten Tag, Leute, odnosno dobar vam dan, dragi gledatelji. Ovo je emisija Izvan okvira. Danas ćete se upoznati s radom Centra za njemački jezik Vokabula. S nama je njihova osnivačica i profesorica njemačkog jezika Ivana Vukadin. Ivana, dobrodošla na Prvi TV. Hvala na pozivu. Dobar dan, dragim gledateljima. Reci nam, Ivana, za početak. Jasno je da je engleski onako najrasprostranjeniji, najpopularniji i najtraženiji u poslovnom svijetu. Također, evo, znamo da su francuski i španjolski također traženi i njemački. U našim krajevima oduvijek je njemački bio najpopularniji. Učimo li mi njemački samo da bismo otišli iz naše zemlje? Pa, dosta ljudi uči njemački radi odlaska iz zemlje, jednostavno traže posao. Ali nije nužno da svi žele napustiti zemlju. Naime, postoje strani poslodavci s njemačkog govornog područja koji ovdje rade na našim prostorima, jednostavno traže zaposlenike koji poznaju njemački jezik. Jednostavno, poznavanje jednog drugog stranog jezika mimo engleskog povećava mogućnost za zapošljavanje. Jednostavno se na taj način razlikujete od ostalih osoba koji su aplicirale za isto radno mjesto. Tako da vi na taj način postajete bolji od ostalih i veće su vam automatski šanse da dobijete taj posao. Dosta godina se mislilo da je engleski dovoljan. Jednostavno se danas za engleski smatra da se podrazumijeva da ga znate i da pričate, možda ne savršeno, ali da se znate sporazumijevati i razumjeti. Dosta toga, ali njemački je danas najtraženiji iz tog razloga što je to jezik sa najvećim brojem govornika unutar Europske unije, a isto tako možete raditi za nekog stranog poslodavca koji nije nužno u Bosni i Hercegovini, nego radite od kuće za stranog poslodavca. Tako da ima mnoštvo poslova koji se mogu obavljati doslovno iz vašeg dnevnog boravka i na taj način možete sebe ostvariti dodatan prihod. Iz tog razloga je njemački sve atraktivniji. Dakle, ne mora se ići iz zemlje. Ne mora. Da ne bi bilo da propagiramo na neki način, učite njemački i idite. Ostanite tu, ali dobro je znati još jedan strani jezik, je li tako? Sigurno, naravno. Ima mnoštvo poslova koji se mogu obavljati za koje ljudi baš ne znaju, ali tipa evo nešto što je većini poznato je tipa posao u call centru. Nije nužno da radite, ako ste završili i njemački jezik u prosvjeti, obično dosta njih profesora njemačkog radi u call centrima, ali ne morate biti profesor njemačkog jezika da biste radili u takvom nekom centru, nego jednostavno dovoljno je da samo znate jezik, da vladate njime. Naravno, za to treba malo i vremena, ali vjerujemo zaista da svi mogu naučiti da je to nešto što vas zaista onako obogati, a svaki strani jezik je uvijek dobrodošao. Kako kaže latinska poslovica, koliko jezika govoriš, toliko ljudi vrijediš. Ali što je s ovim njemačkim? Uvijek se priča kako je njemački težak i ja sam ga učila kroz osnovnu i srednju školu. Sjećam se, bilo je tu dosta muka. Je li njemački težak? Kaže Vokabula, odnosno vaš moto je da njemački nije težak, da je nešto lakše od 2 kile. Otkud ta brojka? Što znači to? Nije težak, jednostavna je stvar pristupa, jer ako vi radite kvalitetno, onako kako treba od početka, zaista nije teško. Mi imamo motivirane predavače koji tu svoju motivaciju uspiju prenijeti na polaznike, a kada su ljudi koji rade jednostavno motivirani, kada vole svoj posao, to stvar čini puno drugačijom. Znači, sigurno da treba vremena da savladate jezik, ali mi koristimo mnoštvo različitih metoda u nastavi što olakšava nastavu, jer pokazalo se, ili znanost je pokazala da nijedna metoda nije savršena, a upravo korištenje svih tih metoda zajedno omogućava vama da naučite strani jezik. Nastava je zanimljiva, a vi učite faktički kroz igru, tako da smo se makli malo od toga standardnog načina predavanja u školama. A sve što radimo jeste jer vjerujemo u naše polaznike, vjerujemo da svi mogu brzo i lako naučiti njemački i vjerujemo zaista da njemački nije težak, da je nešto što zaista svatko može naučiti i ako ljudima pružite tu priliku jednaku svima, on će sigurno to savladati. Tako da mi imamo dosta uspjeha s tim našim radom jer ljudi su zadovoljni, izlaze zadovoljni iz učionica, sretni su i rado se vraćaju svaki put na nastavu. Od kada Vokabula uopće postoji? Otkud ime?
Vokabula postoji nešto više od godinu dana. U biti ideja se rodila na prijedlog Goethe instituta, budući da sam ja radila za Goethe institut i oni su nama dali prijedlog da mi osnujemo vlastiti centar za njemački jezik i na taj način doprinesemo i širenju njemačke kulture i njemačkog jezika kroz razne druge oblike, ne samo kroz tečajeve koje nudimo i na taj način je nastala Vokabula. A sam naziv dolazi od većini je asocijacija vokabular. Naime, kad usvajate neki strani jezik, neminovno je da znate riječi, da ih učite i da neprestano obogaćujete svoj vokabular. Tako je i nastao taj naziv Vokabula, oduzeli smo to jedno R i rodila se Vokabula. Mislim, to je naša i misija i vizija da jednostavno ljudi uče nove stvari, a nismo ni svjesni koliko imamo stranih riječi, pogotovo germanizama koje koristimo u svakodnevnom govoru. Ne znam, bio to Reißverschluss, Schofferscheibe ili bilo što drugo, to je nešto što mi svaki dan koristimo, a uopće ne razmišljamo da je to došlo iz njemačkog. Tako da taj vokabular je i zaista bitan i na njemačkom se to kaže Wortschatz i to je zaista jedno bogatstvo i blago koje treba jednostavno uvijek širiti i povećavati taj svoj fond riječi. Da, zapravo vokabula i ne radi onako posebno gramatičke nekakve konstrukcije da uči, nego zapravo komunikaciju. Tako da kad bi se našli u razgovoru s nekim Njemcem, vjerujem da bi se dobro snašli ako ste polaznik vokabule. Sigurno. Naša nastava je bazirana na komunikaciji. Znači mi naše polaznike pripremamo za svakodnevne životne situacije. Radimo stvari koje će njima trebati na poslu, da znaju popuniti neki obrazac, poslati e-mail poslodavcu i tako dalje. To sve praktične stvari iz praktičnog života što jednostavno svi svaki dan koriste, svaki dan nam to treba i na taj način mi usmjeravamo našu nastavu k tome da jednostavno svi progovore njemački. Zaista svi mogu, to vidimo iz dana u dan koliko naši polaznici napreduju i oni vide i sami svoj napredak. Kad dođu prvi dan, kada završe taj prvi ciklus ili prvi neki stupanj, oni zaista vide koliko su oni napredovali i zaista komuniciraju na njemačkom, što je nama jedan od osnovnih ciljeva, nastavu bazirati na komunikaciji. Što znači moderna nastava? Što znači učionica 21. stoljeća? To je ono na što se vi pozivate. Spomenula si i tim koji je posebno motiviran za rad, koji to i prenosi na svoje polaznike. Predstavi nam ukratko taj tim. Naš tim ima 9 članova. Vokabula je u godinu dana, nešto više od godinu dana uspjela zaposliti 9 ljudi, tako da su to i profesori njemačkog jezika. Imamo 6 profesora njemačkog jezika, imamo osobu koja je zadužena za marketing, web dizajn, koja je zadužena za te sitne nabavke, tipa da učionice ništa ne fali, jer mi vodimo računa zaista o tome da naši predavači imaju sve što im treba u nastavi. Vodimo brigu o tome i da imamo neke sitnice koje su onako posebne, tipa da u našim učionicama uvijek ima kave, da na pauzima mi pijemo kavu, družimo se, tako da nije to samo tečaj, nego postoje i te faze druženja, tako da steknete i nova prijateljstva. Tako da naš tim broji 9 članova i naravno mi širimo naš tim. Uvijek imamo potrebu za novim predavačima, novim profesorima koji žele raditi i stručno se usavršavati. Mi surađujemo sa Goethe institutom, šaljemo ih na redovne obuke jer smatramo da ako su diplomirali strani jezik ne znači da tu trebaju stati. Jednostavno znanost se mijenja, znanost se razvija i svaki put možete naučiti nešto novo. Tako da su te obuke zaista važna, stručna usavršavanja i to ne smijemo zaboraviti. A to je ono isto što nastavu čini puno boljom, puno kvalitetnijom i mi zaista ulažemo u naše profesore, jer to njima puno znači za njihovu nastavu. Skupe, pokupe ideje na kongresima, seminarima, obukama i to je zaista nešto što mi jako cijenimo i to je jedno bogatstvo koje svaki dan postaje sve veće i veće. Svakako. Što osim kave i čaja čini jednu modernu učionicu?
Pa imamo suvremenu opremu, znači imamo projektore, laptope u nastavi koristimo, tako da naši polaznici ne samo da vježbaju tu komunikaciju, nego gledaju stvarne životne situacije koje ih čekaju i to je popraćeno naravno njemačkim jezikom. Koristimo video u nastavi, na taj način se isto upoznaju sa njemačkom kulturom, civilizacijom, sa kulturom ne samo Njemačke, nego Austrije, Švicarske, Lihtenštajna, što je dodatna motivacija, jedan dodatni stimulans, jednostavno korištenje svega toga zajedno, i audio zapisa, i videa, i raznih boja u nastavi. Vi olakšavate polaznicima da oni to nauče, jer kada oni sami dokuče nešto što vi njima možda objašnjavate, ali kada dođu sami do tog rezultata ključnog, onda budu sretni, zadovoljni i motivirani. A mi nastojimo da oni što više rade i da što više uče uz pomoć boja, uz pomoć slika i na taj način osvajaju novi vokabular i bez pola muke. Dakle, oni nas doslovno ne moraju pitati što nešto znači, mi imamo sliku, imamo boju i jednostavno oni na taj način usvoje, što je veliko olakšanje. Imamo i suvremene udžbenike koji to sve još upotpunjuju. Naravno, već si spomenula suradnju s Goethe institutom i tvoju osobnu i predavača koji idu na stručno usavršavanje. Ono na što se pozivate uz Goethe institut su i 72 sata kroz 3 mjeseca nastave. Što to znači? 72 sata kroz 3 mjeseca nastave znači zapravo kroz tih 12 tjedana da mi tjedno imamo 6 sati nastave, što je više nego kod običnih tečajeva. Obični tečajevi nude 40 sati za isti period, što je skoro pa duplo više. Mislim, 40 sati zvuči onako brzo, dosta, ali treba vremena jednostavno da se slegne. Ne zato što je njemački jezik težak, mi zaista, evo, naši polaznici to dokazuju iz ciklusa u ciklus da oni usvoje to što smo mi radili i za tih 72 sata mi prijeđemo jedan podnivo, jednu podrazinu i nakon toga slijedi novi ciklus. Glede Goethe instituta, Goethe institut kod nas organizira ispite, tako da je to prilika da polaznici certificiraju svoje znanje. Dakle, nije samo nužno proći taj tečaj, nego je važno i na kraju imati taj ispit položen. To je dokaz da vladate jezikom. Goethe institut je renomiran, imamo 159 Goethe instituta diljem svijeta, centrala je u Münchenu, u Njemačkoj, a diljem svijeta djeluje. Znači da je to nešto zaista što je svjetski priznato, renomirano i prvo i osnovno ime koje se veže za njemački kao strani jezik. Goethe institut ne bavi se samo ispitima, nego nudi razne programe stručnih usavršavanja za profesore, stipendije za boravak u inozemstvu gdje se profesori jednostavno mogu dodatno usavršiti i na taj način obogatiti svoje znanje, a to sve pridonosi kvaliteti nastave. Tako da mi iz tog razloga isto surađujemo sa Goethe institutom, to je zaista jedno bogatstvo i nama je važno da naši profesori idu na obuke, jer bez toga nastava jednostavno gubi na kvaliteti. Što se tiče polaznika i Goethe ispita, moraju li polaznici vokabule ići na Goethe ispit i može li netko drugi kod vas doći na Goethe ispit, a nije polagao tečaj vokabule? Može. U biti izaći na ispit mogu svi. Svi koji žele dobiti međunarodno priznati certifikat mogu izaći na ispit. Znači, tečaj u vokabuli i bilo gdje nije nužan da biste vi izašli na Goethe ispit. Znači, dovoljno je samo se prijaviti. Prijaviti se mogu svi. Goethe ispit ovdje u Mostaru će se održati 27.4. u Vokabula centru. Prijave traju do 14.4. znači još ovaj tjedan. I idući rok je planiran za 10. mjesec ove godine. Tako da svi mogu izaći, znači svi koji žele dobiti međunarodno priznati certifikat mogu to dobiti 27.4. Za prijavu je se potrebno javiti na e-mail ispiti@vokabula.com gdje mi pošaljemo formular koji treba popuniti i objasnimo proceduru prijave. Nakon toga polaznici, odnosno kandidati koji žele polagati ispit dobiju potvrdu od Goethe instituta da su uspješno prijavili i onda su tu na ispitu. Ispit će trajati jedan dan. I rezultati ispita mogu se saznati par dana nakon što se ispit odradi, znači online ide sve jednostavno od kuće, provjerite jeste li položili ili ne.
Vratit ćemo se još na vokabulu, odnosno na vaše tečajeve. Tu ima za svakoga ponešto. Kako uopće netko može znati koje ima predznanje iz njemačkog jezika, odnosno koji tečaj ga onako zapadne? Mi radimo sa svim polaznicima koji imaju predznanje, procjenu znanja. Procjena znanja je besplatna za sve naše polaznike i tu mi odredimo odakle tko treba početi. Naime, to je prvi korak do uspjeha. Ako vi odredite adekvatnu razinu, vi možete uspješno savladati tečaj i uspješno savladati tu razinu gdje smo smjestili već polaznika. Mi za procjenu znanja znači uzmamo otprilike sat vremena. Imate jedan dio pismeni gdje vi provjeravate koliko je to pasivno znanje, koliko je nekome ostalo u sjećanju, a nakon tog pismenog dijela slijedi kratka konverzacija na njemačkom jeziku 5 do 10 minuta, čisto da vidimo koliko je ostalo od tog vokabulara i kako se netko salazi u živoj interakciji. Nakon toga znamo koliko tko zna, odnosno gdje treba početi s učenjem, a za polaznike koji nemaju predznanja isto imamo posebne tečajeve, znači u grupama su svi koji imaju jednako predznanje ili ga nemaju, tako da imamo tečajeve za početnike, znači koji ne znaju riječi njemačkog, a isto tako za one najnaprednije do C2 nivoa, što je ono što vokabul čini posebnom i druge škole jednostavno nemaju polaznike na tako velikom nivou, dok mi imamo po ciklusu u prosjeku 200 polaznika, što je onako dosta veliki broj, a i naši profesori imaju zaista dosta posla i evo, nekada jedva stižu obaviti svu tu nastavu, odraditi individualne sate, grupnu nastavu i tako dalje. Osim tih standardiziranih tečajeva koji idu onako baš po znanju, Vokabula nudi još neke opcije, ima jedan brzi tečaj. Jeste. To je super intenzivni tečaj. Inače, na super intenzivnom polaznici imaju 5 puta tjedno po 3 školska sata nastave i za 9 tjedana prijeđu tako jedan kompletan nivo, na primjer cijeli A1 nivo ili A2 nivo. To je onako dosta ste, znači svaki dan ste u kontaktu, svaki dan ste skoro na tečaju i na taj način savladate više nego duplo brže jednu podrazinu i imamo dakle i te opcije za super intenzivni, to je 135 sati nastave kroz 9 tjedana i prijeđemo jednu cijelu razinu, što je onako isto dosta popularno, dok su najpopularniji standardni tečajevi, a imamo i tečajeve za djecu, za najmlađe polaznike od 8 godina, tako da i oni idu na našu nastavu i oduševljeni su svaki put kada dođu, jedva čekaju kada će tečaj u vokabuli. To je isto nešto što vas čini sretnim kad vidite njihove osmijehe i zadovoljstvo i jedva čekaju kad će tečaj, kad će taj dan kada oni imaju nastavu i zaista se raduju svakom tom dolasku. Da. Tko inače upisuje tečaj u vokabuli? Kakva su vaše iskustva? Pa doslovno sve, znači nema tu nikakvih dobnih granica, znači od tih najmlađih, prvi, drugi razred, treći razred osnovne škole, 8-9 godina do osoba koji su u mirovini već neko vrijeme, znači imamo i te polaznike, mladi studenti, ne znam, ljudi srednjih godina, jednostavno svi oni žele učiti njemački, ne samo da bi otišli iz zemlje, nego jednostavno jer žele obogatiti svoje znanje, a sigurno da su i ponosni na sebe kada prijeđemo jedan određeni nivo koliko toga su naučili. Jednostavno mogu otići i sporazumijevati se i komunicirati na njemačkom, što je njima najveći uspjeh. A njihovo znanje je naše najveće priznanje. Mi smo presretni zbog toga. Koje su novosti u vokabuli? Upravo traje i upis u proljetni ciklus. Jeste. Upis u proljetni ciklus traje do 14.4. i prijava ide online. Kratko, 2 minute jednostavno idete na našu web stranicu vocabula.com, tu kliknete na upisni tečaj i kratko za minutu, 2 popunite vaše podatke, potom mi kontaktiramo sve prijavljene, pozovemo ih na jedan info sat gdje ćemo mi dogovoriti sve termine, sve detalje vezane za tečaj, a isto tako unutar prijave polaznici koji imaju predznanja označe da žele na besplatnu procjenu znanja, tako da i za njih odredimo termine i kontaktiramo ih u par dana nakon prijave, dogovorimo sve te detalje, a nastava počinje 18.4.
I evo, što planirate u budućnosti? Iza vas je samo godinu dana rada sa 2 djelatnika, došli ste već na 9. Da. Dokle će se vokabula širiti? Pa vjerujem da će se još puno širiti. Nama uvijek treba novih profesora njemačkog jezika jer je potražnja zaista ogromna i mi jedva stižemo. Tako da bit će vjerojatno još novih članova tima u skorijoj budućnosti. Evo sad dokle će to ići ne mogu predvidjeti, ali zaista idemo jako brzo i zapošljavamo nove ljude što je meni jako drago jer teško je naći posao u struci. Ima dosta profesora koji su jednostavno diplomirali i nemaju priliku da rade. Evo, Vokabula nudi tu mogućnost i zaista evo imamo sad 9 članova u timu što je ogroman uspjeh za godinu dana. Ja osobno vjerovala sam u to sve, ali da će to tako zaista ići, iznenadila sam se, ali evo, svaki trud se isplati, a mi smo tu rad naših polaznika, jer je nama najbitnije da oni savladaju jezik, a budući da je njih sve više, logično je da mi trebamo još više profesora njemačkog. Naravno, dakle, mogu se ljudi sa završenim njemačkim jezikom javiti za rad u Vokabuli? Mogu. Mogu se javiti uvijek, u principu, jer nama uvijek treba predavača. Nije nužno da imaju master, dovoljno je samo, znači, dovoljno je da imaju završen preddiplomski studij. Ono što je nama najvažnije jeste ta volja za radom, volja za stručnim usavršavanjem, da žele naučiti nove stvari, jer mislim na fakultetu mi naučimo dosta toga, ali ono što nam sigurno nedostaje jeste praksa. Tako da nudimo mogućnost studentima koji još su na diplomskom studiju da skupljaju iskustva, da dođu na nastavu, da hospitiraju, da malo vide kako to sve izgleda u Vokabuli i onda im se otvara prilika da dobiju posao, da jednostavno i nauče nešto novo. A svi naši profesori su također jako zadovoljni s obzirom da Vokabula ima one uvjete koje nema u državnim školama. Znači mi tamo imamo od svih audiovizualnih pomagala do kartica, boja, što vama olakšava rad u nastavi. Jednostavno kad vidite tu povratnu informaciju polaznika da je njima bilo zabavno, vi ste automatski sami motivirani. Tako da kad vidite polaznike koji je sretan, on to prenese i na vas i obrnuto naravno. Tako da evo, nudi se prilika i mladim profesorima i koji nemaju iskustva da steknu iskustvo, jer ja sama znam koliko je bilo teško steći ta prva iskustva, naći posao, započeti raditi, jer fakultet je naravno jedno, a praksa naravno odstupa malo od toga ideala koje smo mi učili nekada, polagali ispite iz metodike didaktike, ali sigurno da se to može ostvariti, ali naravno treba truda i rada. Svakako. Još ukratko, kontakti, lokacije gdje se može naći Vokabula? Mi se nalazimo na 2 lokacije u gradu, u Novom tržnom centru na Rondovu na 1. katu. Tamo imamo 3 učionice i imamo još jednu lokaciju preko puta OLAC-a, odnosno iza kafe Niđe veze na bulevaru. Tamo imamo također 2 učionice i još jedan centar, tako da se nalazimo na 2 lokacije u gradu i što je onako dosta specifično i mi smo ponosni na to što smo uspjeli naći 2 lokacije gdje možemo održavati nastavu. Draga Ivana, puno ti hvala na gostovanju. Želim tebi i cijelom Vokabula timu puno uspjeha u daljnjem radu, a sudeći po ovom što sam sada čula, ne sumnjam da će tako i biti. Hvala na pozivu, draga Ana, i pozdrav još jedan put svim gledateljima Prvog TV. Hvala i vama, dragi gledatelji. Meni će Ivana pomoći da odjavim ovu emisiju, jel' tako? Ivana mi je prevela moju odjavu na njemački. Liebe Zuschauer, das war noch einmal izvan okvira. Erweitern Sie Ihre Kenntnisse und seid auch weiterhin dabei. Jesam dobro? Weiterhin, ali dobro. Dobro, naučit ću. Hoćeš. Hvala puno.